dalje pratimo epidemiološku situaciju u zemlji i okruženju i razmatramo mogućnosti usporavanja širenja virusa. Dakle, kao što smo već najavljivali, usprkos tome što se zadnjih mjesec dana smanjuje dnevni broj novozaraženih, a zadnjih par tjedana i dnevni broj preminulih osoba, još uvijek se svi moramo ponašati odgovorno, a sa ukidanjem, odnosno ublažavanjem uvedenih mjera, moramo biti i oprezni i odmjereni. Znate da danas istječu ove mjere koje su na snazi do kraja veljače i zbog toga je stožer danas donio 6 novih odluka. To su odluke koje se odnose na javni prijevoz, rad trgovina i trgovačkih centara, korištenja maski za lice i medicinskih maski te prelazak preko graničnih prelaza Republike Hrvatske. Te su odluke produžene do 31. ožujka. U odluci koja se odnosi na okupljanja, u nekoliko su ublažene određene mjere kojima su ograničena okupljanja i to na način da se omogućava okupljanje većeg broja osoba na otvorenim prostorima, 100 umjesto 50 kako je bilo do sad. Također i u zatvorenim prostorima 50 umjesto 25 osoba što je vrijedilo do danas. U prostore javnopravnih tijela, budući da je zaključeno kako s obzirom na stupanj imunosti stanovništva koja je stečena cijepljenjem i preboljenjem, pogotovo nakon pojave COVID-omikron varijante, te na relativno kratko zadržavanje stranaka u prostorima javnopravnih tijela, više ne postoji u toj mjeri opasnost. A one vrijede, kao što ste mogli iščitati, ali da pojasnim, dakle, kad govorimo o ustanovama socijalne skrbi, kad govorimo o zdravstvenim ustanovama, one ostaju. Također i ove tribine i ova druga događanja u zatvorenom prostoru gdje se traži posjedovanje EU COVID digitalnih potvrda ostaju. A što se tiče njihovog ukidanja, dakle, mi smo sad ukinuli mjeru obveznog testiranja za javne službe. To je, u početku smo tu odluku nazvali za državne i javne institucije ili ustanove. Kasnije smo je zbog promjene zakona o zaštiti pučanstva morali preimenovati u javne službe. Tako da za sve ovo drugo ostaje, s tim da su ublažene neke mjere vezane za okupu. Treba li povisati? Ne. Ako ide u bolnicu, treba? Da. Ako prelazi hrvatsku granicu? To vam sad ovisi od države do države. Dobro, ali ako u Hrvatsku vozi? Tu ne mijenjamo ništa. A za škole, znači nastavnici u školama, što više se ne more. Ja mislim da će kolega Fuchs to iskomunicirati. Znate da je to uvijek bilo odvojeno.